je njemu ostvarena mogućnost da temeljem tako velikih, značajnih financijskih ugovora on zapravo izgradi svoje carstvo. Ja sam posjetio i neke lokacije koje ima njegova tvrtka. Vidio sam da je to sve na zavidnoj razini, na zavidnom nivou što se tiče zaštite okoliša, barem ono što sam mogao sam primijetiti, što se tiče djelatnika itd. No njemu je dana prilika sa velikim, dakle, financiranjem od strane grada Zagreba, odnosno Zagrebačkog holdinga, da on napravi svoje veliko poslovno carstvo. Koji su sustavi kontrole takvih ugovora ili onog o zagrebačkom pročistaču otpadnih voda? Evo ovih dana upravo čitamo da ćemo platiti 20 milijuna kamata zato što Zagreb kasni sa isplatom dugova zagrebačkom pročistaču. Dakle, sustav ne funkcionira definitivno dobro. Brojni su već pojedinci i udruge davali određene podatke u javnost i također su krenule neke kaznene prijave prema DORH-u, ali nažalost, kao što znamo, taj sustav je izuzetno spor da se uopće provjeri nešto. Određena ministarstva imaju nadležnost, konkretno Ministarstvo zaštite okoliša, nad praćenjem na koji način se brine o ovom odlagalištu. I oni kvartalno, dakle, objavljuju svoje zaključke, svoje izvještaje, čak i na stranicama koji su svima dostupni. Ali upravo ministarstvo vam nije htjelo dati ugovore. Tako je, ja sam zatražio njihov nadzor, dokumente koji su vezani za ovu godinu. Tamo sam to dobio, ali kad sam tražio ono što je bilo navedeno u samome tekstu, da je nova zajednica ponuditelja, i točno su bile navedene koje tvrtke, upravitelj, dakle, i rade na ovome odlagalištu, onda su mi rekli da se moram obratiti gradu Zagrebu, odnosno svu moju korespondenciju s ministarstvom koju sam imao su proslijedili gradu, bez da sam o tome išta znao. Na kraju sam ugovore dobio kao zastupnik u skupštini od grada Zagreba. Ali i sam ured za tužbe unutar poglavarstva samo odgovara ili šalje sve gradonačelniku, tako? Tako, ukoliko postoji, dakle, nadzor, ukoliko bi netko zatražio nadzor kontrolnog ureda, to isključivo završava na stolu gradonačelnika, kako bi rekli, i onda gradonačelnik, ukoliko smatra da je potrebno, reagira prema tome. Možemo li očekivati te iste poduzetnike, projektante, nadzorne inženjere u projektu eventualne zagrebačke spalionice ili dijela Zagrebačkog centra za zbrinjavanje otpada? Da, dakle, kada pogledamo bilo koji od tih centara za gospodarenje otpadom koji su do sada izgrađeni, a i oni koji su u planu, uvijek vidimo ista imena, uvijek vidimo iste stručnjake, uvijek vidimo iste tvrtke koje ili pišu projektnu dokumentaciju ili poslije sudjeluju u izgradnji, odnosno u samoj provedbi određenog projekta. Nažalost, situacija jest takva da mi nemamo puno stručnjaka, ali postoje određeni stručnjaci koji nisu do sada bili involvirani u te procese i oni su prilično kritični prema svemu što se odvija u Republici Hrvatskoj što se tiče gospodarenja otpadom. Na kraju krajeva i Europska komisija je prije dva tjedna reagirala, zatražili su određenu reviziju do sada dodijeljenih sredstava jer su željeli da se prestane financirati taj projekt centara za gospodarenje otpadom, od kojih bi Zagrebački trebao biti u Resniku prema prostornom planu i planu za gospodarenje otpadom koje je donijela, nažalost, Skupština grada Zagreba ove godine, već bi se trebalo ići prema centrima za reciklažu, trebalo bi se ići na odvajanje otpada na kućnom pragu, da se građanima omogući i da ih se potiče na to, da razdvajaju otpad i onda da se on pravilno, dakle, zbrinjava. Jedna nedavna analiza pokazala je kako Zagreb od svih europskih prijestolnica ima najviše djelatnika u čistoći po broju stanovnika, jednog na 444 korisnika, dok recimo Berlin je jednog na 700 građana. S druge strane, najavljuje se 400 novo zaposlenih u Zagrebačkoj čistoći. Hoće li ona tim novim zaposlenima biti i učinkovitija? Čistoća ima veliki problem zbog toga što se u 5 godina promijenilo 6 direktora. To je također odgovornost gradonačelnika Bandića. Zbog toga je vrlo teško postići neki kontinuitet u provedbi bilo kojeg plana. No, kada su najavili upravo novo zapošljavanje i s obzirom na informacije koje ste vi sad predstavili, jako je upitno da li će samim zapošljavanjem oni postati funkcionalniji. Svi imamo primjere na društvenim mrežama, ljudi svakodnevno objavljuju fotografije pretrpanih kontejnera, plastike, papira ili miješanog komunalnog otpada. A rekli su nam od
ljeta ove godine da kada dođe nova mehanizacija što je i došla, da se to više neće dešavati. Nažalost, dakle, bez obzira što su uspjeli se ekipirati u Čistoći, bez obzira što su nabavili potrebne kamione i strojeve, vidimo da samo funkcioniranje i dalje nije dobro. Ako pogledamo i usporedimo se, kao što ste rekli, s Ljubljanom ili s Bečom ili drugim gradovima, puno je veći broj zaposlenih na broj stanovnika u gradu Zagrebu, a moja je nekakva procjena, s obzirom da sam relativno često u Ljubljani, da tamo taj sustav puno bolje i kvalitetnije funkcionira. Odlagalište Jakuševec trebalo je biti zatvoreno još prije 6-7 godina. Zašto se to nije dogodilo? Vjerojatno je vezano uz možda ove ugovore koji će dakle trajati dulje nego što je ovaj mandat gradonačelniku Bandiću. S druge strane, mi smo sada trebali sjediti ove godine dakle ispred zatvorenog odlagališta Prudinec Jakuševec, no ono je, njemu je produljen rok na još 11 godina. Dakle, postoji ovo jedan dio tijela samoga odlagališta na koje će se još planirano dakle, odložiti otpad u sljedećih 11 godina, jer naime kasni se sa cjelokupnom provedbom uopće, jer postoji po meni jedno veliko nerazumijevanje što zapravo znači gospodariti otpadom, što znači cirkularna ekonomija i zbog toga mi nemamo niti dovoljan kapacitet dakle, potrebnih stanica na području grada Zagreba ili Zagrebačke županije kako bi zbrinjavali otpad. Velika kritika Europske komisije se odnosila na biootpad, razgradivi otpad koji se u Zagrebu uopće ne prikuplja, iako nam je to bilo obećano, iako smo mi donosili i odluku o tome u Skupštini prije više od 6 mjeseci, jer oni nemaju gdje s tim otpadom. Prema mojim informacijama, mi ćemo skupo plaćati da bi netko od nas preuzimao, da bi uopće počeli odvajati i prikupljati dakle, taj biootpad. Je li možda odgovor u tome da se usporava na neki način razdvajanje kako bi više sirovine bilo za centar i za neku eventualnu spalionicu? Moguće je i to, evo vidjet ćemo. Dakle, pred nama je 3 godine kada će se raditi projektna dokumentacija za Centar za gospodarenje otpadom grada Zagreba i županije. S druge strane, potom jedno 2 do 3 godine dok se on izgradi. Dakle, mi idemo u smjeru koji Europa praktički odbacuje, a mi ga tek planiramo eventualno otvoriti za 6 do 7 godina. Dakle, smjer je potpuno pogrešan i nadam se zapravo da do realizacije neće doći. Ako netko dođe nov i krene prema onome što su već mnogi gradovi usvojili i iskusili što je najbolji model, proći će još očito puno vremena. Hoće li glasačima okolišna pitanja postati bitna tek kada zbog preplaćenih ugovora i europskih kazni, zbog nerazdvajanja otpada, računi postanu preveliki i možda rezultiraju i ovrhama? Definitivno i nažalost. Naime, imao sam jednu presicu na temu gubitaka vode dakle u sustavu grada Zagreba, gdje smo došli do računice da se dnevno na području samog grada Zagreba procjenjuje gubitak u struji i vodi na 100.000 eura dnevno. Naprosto niti medije previše nije fascinirao taj podatak, a niti građane. Dakle, sve dok kroz Slavinu teče voda, dok računi nisu preveliki, nitko previše neće reagirati, na primjer, na taj problem. Isto tako i što se otpada tiče. Građani jesu nezadovoljni i smatram da ih se treba potaknuti da razdvajaju ukoliko bi se napravio sustav da im se ne naplaćuje ono što sortiraju i predaju uredno, tada bi bili inspirirani, vjerujem, da to naprave kako treba. Ovako, prema sadašnjem sustavu, samo će im se naplaćivati kazne ukoliko neće pravilno odvajati, a vidimo da su ogromni problemi, posebice u zgradama. Još nemamo rješenje kako će to izgledati u zgradama, kome će se naplatiti kazna ukoliko on krivo razdvoji i odloži taj otpad. S druge strane, ako ti računi porastu, a očito će porasti već od 2020. godine, upravo zbog toga što ne dostižemo ciljeve koje su zadani u EU s kojima smo se složili, tada će možda građani više reagirati i ozbiljnije će izvršiti pritisak. Kao što smo rekli, pravosuđe funkcionira na način koji funkcionira, jedino pritisak građana i pritisak medija je nešto što može možda pokrenuti gradske službe na ozbiljniju i na bržu reakciju. Gospodine Petek, hvala na razgovoru.